Otkrivenje. Prvo poglavlje. Ovo je otkrivenje Isusa Krista. Bog mu ga je dao kako bi pokazao svojim slugama stvari koje se uskoro moraju dogoditi. Krist ga je objavio poslavši svog anđela svome sluzi Ivanu, koji svjedoči o svemu što je vidio. To je Božja poruka i istina koju mu je objavio Isus Krist. Blagoslovljen je onaj tko čita ovu proročansku poruku. Blagoslovljeni su i oni koji slušaju riječi ove proročanske poruke i drže se onoga što je u njoj napisano. Ostalo je još vrlo malo vremena. Od Ivana sedmorim crkvama u Aziji. Neka su s vama milost i mir od onoga koji jest, koji je bio i koji dolazi, od sedam duhova pred njegovim prijestoljem i od Isusa Krista. Isus je vjerni svjedok i prvi koji je uskrsnuo od mrtvih. On je vladar zemaljskih kraljeva. On nas voli i svojom nas je krvlju oslobodio grijeha. Učinio nas je kraljevstvom, svećenicima za službu Bogu, svojemu Ocu. Njemu slava i moć zauvijek. Amen. Evo, on dolazi u pratnji oblaka. Svi će ga vidjeti, čak i oni koji su ga proboli. I svi narodi na zemlji zbog njega će gorko zaplakati. Da, to će se dogoditi. Amen. Ja sam Alfa i Omega, kaže Gospodin Bog, onaj koji jest, koji je bio i koji dolazi, svemogući. Ja, Ivan, vaš sam brat u Kristu, koji s vama dijeli patnje, kraljevstvo i strpljivu ustrajnost u Isusu. Nalazio sam se na otoku Patmosu zbog propovijedanja Božje poruke i svjedočenja o Isusu. U dan Gospodnji duh me obuzeo i iza sebe začuo sam vrlo jak glas koji je zvučao poput trube. Rekao je: zapiši u knjigu sve što vidiš i pošalji sedmorim crkvama u Efezu, Smirni, Pergamu, Tiatiri, Sardu, Filadelfiji i Laodiceji. Okrenuo sam se da vidim tko mi to govori. Kako sam se okrenuo, vidio sam sedam zlatnih svjećnjaka. Između njih bio je netko poput sina čovječega. Bio je odjeven u dugi ogrtač i imao je zlatan povez preko prsa. Njegova glava i kosa bile su bijele poput bijele vune ili snijega, a oči kao plamteća vatra. Njegova stopala bila su kao bronca užarena u peći. Glas mu je bio poput šuma velikih voda. U svojoj je desnici držao sedam zvijezda. Iz njegovih usta izlazio je oštar dvosjekli mač. Njegovo lice bilo je poput sunca kad najjače sija. Kad sam ga spazio, pao sam kao mrtav pred njegove noge.
On je tad stavio svoju desnicu na mene i rekao, ne boj se. Ja sam prvi i posljednji. Ja sam onaj koji živi. Bio sam mrtav, a sada, gle, živim zauvijek. I imam ključeve smrti i ključeve svijeta mrtvih. Stoga zapiši što si vidio. Zapiši što se događa sada i što će se poslije dogoditi. Tajno značenje sedam zvijezda koje si vidio u mojoj desnici i sedam zlatnih svjećnjaka je ovo. Sedam svjećnjaka, sedam je crkava, a sedam zvijezda su anđeli tih sedam crkava.